Gdje ćete pratiti ovaj rezultate i hoćete se oglasiti večeras? Nakon. Bit će izlazne ankete, one su relativno točne, one ne mogu puno fulat, pokazuju otprilike stanje stvari. I očekujem razgovore i dogovore sa svima onima koji žele Hrvatsku u kojoj se ne krade, ne pljačka, ne sluđuje ljude, ne dovodi na čelo državnog odvjetništva na silu one koji ne poštuju ni prometne propise, a kamoli krivične propise i propise neovisnosti pravosuđa. E, to će biti jedna od prvih stvari koja će se promijeniti. To naravno nije dovoljno. Dakle, europski fondovi će se koristiti više, a neće se krasti. To je već velika stvar.